Dobar dan svima, dobrodošli u moj podcast, ja vam ne mogu sad imati dugačku najavu, mi je tako nekako čudno i neugodno, prvi put u životu interviram ma ja to mogu slobodno reći, najdraže kolegu svog sa RTL-a, Tomislava Jelinčića, dragi Tomo, tebe ne moram posebno najavljivati svaku večer, otprilike smo sada od kad podcast bude išao van, bit će 19 sati, možda čak budeš u tom trenutku na ekranu pa ćeš poslije pogledati. To je meni prirodno vrijeme da gledam u blesimetar, tako da ne u tebe. Dobar. Tomislav Jelinčić, moj gost u podcastu, ne voliš intervjue baš previše nekako. Uvijek ti to nekako naporno i pisati i odgovarati. Kad sam ti rekao tomu, molim te dođi u moj podcast, ali si širokog srca prihvatio. Puno ti hvala, znači mi to jako uh, puno. E, pored tvojih titula koje imaš dugogodišnjeg novinarskog, uredničkog, voditeljskog staža, a da ne govorim sad i o ovom drugom dijelu, e, redateljskom ili kako, kako bi recimo bilo točno da kažem, jer ti si završio i televizijsku i filmsku uh, režiju. Pored svega toga ja moram reći Anđelić RTL-a. I... Toliko si me da se čuvaj nešto za kad umrem <laughs> pa da na grobu ne, govoriš. Ne, moj to je moj prostor, tako da imam pravo što god hoću. Ne moram Dobro. nikome odgovarati. Hvala ti što si došao. Da, hvala tebi što si me pozvala. To je ujedno filmska i televizijska režija, ali sam se nekako specializirao za taj dokumentarni film. Ukazala se prilika i onda sam završio i taj MA, sad to baš dobro zvuči kao akademski da. redatelj, ali ne postaje se redatelje titulom nego dijelima. Ja mislim da sam još onak dosta daleko od onog što ja poimam kao pravi redatelj. Tako da na papiru jesam, a sad evo trebaju moji filmovi Jednog dana mi to, moram ih opravdati, tu titulu sa svojim filmovima. Pa dobro, već to opravdavaš. Nagrade i nagradice i priznanje publike, što je zapravo ja mislim najvažnije to i pokazuje. To ćemo mako, onako malo kroz razgovore razcijepkati i svakako spomenuti. Ali na samom početku ja sam rekla Anđelić, RTL-a i nisam to rekla sločajno. Prije dvije i pol godine... U uh, zimu će već biti tri, sam ja došla na ETL. Nisam sad ja tu bitna, ali moram to uh, reći. Definitivno si jedan od prvih kolega koji me prihvatio ogromnim uh, srcem i prihvaćaš svakog tako ko dođe i nekako si, svi to vole reći na hodnicima, svjetlo točka. Znaš šta, znam nekako, uh, zapravo to nekako uvijek sudim po sebi. Meni je užasno neugodno kad dođem u neko nepoznati prostor među neke nepoznate ljude. I onda još kad te ti nepoznati ljudi odbace jako ružno. Tako je lijepo kad ti neko priđe, kaže Bog dobrodošao i tako. Pa onda uvijek pokušavaš i prema drugima tako da se to osjećaju ugodno. Na kraju krajeva svi zajedno radimo. Evo čak se me i uvukle u dodjelu nagrada ovih svojih. A zamislila da sam te tad od kanta pa bi rekla ta Jelinčić ono. A na kraju nam je a bilo je... dobro i lijepo smo se zabavili i sve je dobro prošlo. I do godine ćemo opet. Evo, da to je sad najava. Ha, odmah dodjela nagrada diskografskih. A dobro, to nema sad veze. Sad ti na samom početku rekao jako, jako skromno neka moja djela govore za mene, odnosno filmovi. Odkud ta tolika skromnost tomu? Pa nije, nije to neka uvijek vrlina, ali ne znam, nekako... Znaš, nezgodno je prije, e, mi je sad bilo neugodno kad si sve ovo na početku izgovarala, a još gore pričat o sebi. Ne znam, voliš odraditi dio, pa nek se onda priča. Naravno, još je gore ono kad nezasluženo te neko opali kritikom nekom i to. nezasluženo. Kad je zasluženo, to je okej. Okay. I to, znaš, kad si zaslužio, kad znam zeznuo sam, zeznuo sam, deri koliko hoćeš. Ali kad baš i nisi zaslužio, pa kad te, znaš, javno... Onda baš i nije ugodno. Nije se često događalo, ali znalo je biti u ovih 20 i koliko, 4 godine novinarstva i izloženosti i stalnoj kritici se to zna događati. Da poslu sad kad filmovi krenu, ne možeš se svidjeti svakome, film se ne može svidjeti svakome, niti radiš da se svidiš svakome jer ćeš onda neće svidjeti nikome, ovoga, nego radiš onako ako misliš da treba i naravno tu će biti i kritika, ali na to si spreman kad ideš raditi umjetnosti. Pa vjerujem ti da da. Zanimljivo mi je bilo kad sam čitala jedan od tvojih intervjua. Ti radiš u informativnom novinarstvu gdje je objektivnost zaista prva i osnovna postavka, odnosno postulat te vrste novinarstva, ma i generalno novinarstva na kraju krajeva. Kod filma je nešto malo drugačije. Bitna je Bitno je tvoje viđenje određene stvari i redateljeva je zadnja. E, nekako onako, doslovno, diametralno suprotno su te dvije e, stvari i dva, dvije krajnosti na neki e, način, je li tako? Da, dvije krajnosti jednog savršenstva. Ovaj, da, nije skroz različito. Nije da u dokumentarcu ti ne prikažeš istinu, ali prikažeš onako kako ti vidiš tu istinu. To si nemam taj luksuz u informativi. U informativi jednostavno tragaš za istinom i tragaš da uh, dobro informiraš građane da si oni sami nađu svoju istinu. Znači, vi inform, you decide. Znači, mi informiramo a vi sad sami odlučite ili ovo dobro, ili loše, ili ovo ovako, onako, znači nećemo mi donositi odluke umjesto vas. A u filmu već kao redatelj ti donosiš odluke, ti uh, biraš sugovornike, ti biraš kadrove, ti biraš u kojem će smjeru ići, hoće li to biti happy end, hoće li to biti ne baš happy end, hoće li to biti uh, znaš nešto onako što će te jako dirnuti, nešto što te uopće neće dirnuti, nešto što te treba dirnuti ili te ne treba dirnuti. Uh, tu redatelj u svojim filmovima je onak svoj, ajmo reći, gospodar i usmjerava film. A velika film. je to od odgovornost? Je, velika je odgovornost, ali moram priznati, recimo posljedno sad zadnjem filmu, Starac i Roda, da se ne zezim, da ne kažem starac i more, iako je to bio, ajmo reći, motiv zašto se ovo zove starac i roda. Mislim, nije loše ga ni prepričati, dakle, glavni lik, taj Stjepan koji brine o rodi 28 godina, jednom prilikom rekao, znaš što, uh, ona je Hemingway, kaže, I on je njegov starac i more. Kaže, on ti ono dvije, dvije, tri noći, dva, tri dana se borio s tom ribom i o njemu se morao učiti u školi. Kaže, ja o ovoj ranjenoj rodi brinem 20, evo sad već 28 godina. I to je bilo to iz tog staraci more, u staraci roda. I kameru smo krenuli više prema, ajmo reći, starcu, mada je on jako vitalan starac, on je stvarno u formi, sad ima 74, ali je mm -hmm. zaista ono, ima energije za tu rodu i eto, brine se o njoj. I tako, htio sam reći da je taj projekt, uh, je vrlo važnu ulogu u tome imalo i redatelj, ali i cijela ekipa koja ga je radila. Mm -hmm. To je jedan veliki proces od nekoliko godina koliko smo, smo stvarali. Prek šest godine, o, tako? tako? je. Sad je već ušlo ovo u sedmu, ali dobro, zadnji godinu dana nismo snimali, nego smo radili cijelu postprodukciju. Glazba se snimala u Italiji. Jedan predivan skladatelj, zaista italijanski skladatelj, Luka Čut, napravio predivnu glazbu. Tamo se je snimalo njihov simfonijski orkestar i snimao glazbu za film. Odličan posao je napravio Ivan Gergolet, on je uh, slovensko-talijanski uh, montažer. On je unio zaista dušu u taj film. I onako, sad nekako ubireš, ajmo reći, plodove toga svega, konačno ga možeš izbaciti van. Mi ga jedva čekamo vidjeti. Imali su ga priliku vidjeti samo određeni. Otvorio si Liburnija film festival upravo sa svojim filmom i Dobio, pa ja bih rekla nekako iz moje perspektive, skromno ako smijem reći, pa najvažniju publiku, pu, uh, publiku, odnosno nagradu uh, publike, nekako pa mislim da ne može biti da, mi je, uh, ljepši početak i porinuće uh, tog uh, istog filma. Je, kaže meni moji sinovi, tata i mi smo zaslužni što si ti dobio tu nagradu. Ja rekao da, kako to pa mi smo ti dali dobru ocjenu. Kao viš ja. kako je dobro ima dosta djece, povedeš ih na projekciju filma, premijeru i onda oni zaokruže tatu. da se bilo jako puno ljudi, bilo je sve zaista prepuno, bilo je divno. Ne bi bio tužan da nije bilo nagrade. Zaista sam sretan da smo nekako naš, naš taj višegodišnji rad upogonili i da to sad je dobro, evo, nama je dobro, ja sam zadovoljna. E, ajmo samo se malo vratiti e, na film za one koje možda nisu imali priliku e, upratiti kroz medija, vjerujem da jesu. To je priča o klepetanu e, i malenoj, odnosno starcu, kako si e, ti rekao, ali nije to baš tako e, star čovjek, ne. koji brine o toj malenoj preko 20 i koliko si, 28 godina. 28 godina je Da, i ta jedna prekrasna zapravo i ljubavna priča, ali i ljudska priča i metaforička priča koja se može zaista uh, uh, prenijeti na razne načine i jedna priča o svima nama si na kraju krajeva rekao kad si stvarao film. Da, zašto? Uh, Mene jako interesiralo, smo znali za tu priču, je li tako? Klepetan Malena, znali smo on dođe 24.3. svake godine, tih sad već koliko, 16 godina, 17. I 28.8. neki dan je otišao odlazi, jel' tako? Da. To svi znamo. To televizijske da. kamere posnime, svi da. ga čekamo, ha aha, aha došo si veseli, 28. a otišao. Šta se događa između toga? Šta se događa? E, tu nastupa, to je mene zanimalo i onda smo to malo počeli istraživati. Tu smo zapravo našli da je tu puno više od samo priče klepetan i malena. Ne bih htio puno otkrivati sada, ali možda bi se ljudi mogli iznenaditi, očekivati da je film o nečemu, a zapravo je malo ipak iz druge perspektive napravljen i to je možda onak šansa. Znaš, nije, jako je teško raditi film i to je veliki izazov, raditi film o nečemu čemu već svi sve znaju. Dakle. Ili barem misle da znaju. Da. I onda smo u tom dvorištu, u Brodskom varošu, našli zapravo jedno pravo malo bogatstvo nečega što možemo prenijeti nekako na naš život. Možeš prepoznat, možeš se preispitati, cijelo vrijeme se preispitati di sam ja tu gdje sam ja u tim odnosima. Naravno, mogu se sitnicu otkriti, znači tko u selu sve zna, poštar, uh -huh. brico, u ovom slučaju Tomislava Vinković, ona ima svoj frizerski salon, i župnik, svećenik. Poštar, brico, svećenik. Dakle, oni također imaju svoj, svoje viđenje cijele situacije, oni daju jedan krasan presjek i pra, krasne metafore od toga da je zapravo klepetan Koji je on? Mladi, jak momak koji ode na pola godine u Južnu Afriku i svake godine se vraća svojoj ajmo reći, osobi s invaliditetom, jer male na strgano je krilo, ne može letjeti, ne može se sama prehranjivati, ovisi o Stjepanu svaki dan. Recimo ti ako imaš psa, mačku, bilo kakvu životinju, posudiš, daš u meni, ja ti pričuvam, da. ideš ti na snimanje. Da. A jel možeš primiti rodu nečiju i čuvati ju i hraniti ju dva dana živom ribom i živom hranima, žabama. A, i tako 28 godina brinuti. Tako da je to samo, ajmo reći, evo, samo zagrebano po priči o, ga, o čemu je zapravo film. Joj, pa jedva čekamo. Rekao si oko Valentinova negdje ili kad ćemo imati priliku vidjeti kin, Vidjet ćemo, Vidjećemo. ne znamo još ništa, zapravo i ne ovisi o meni, da, ovisi i... se o produkciji, producentima. To cijeli film je zapravo koprodukcija Hrvatska, Talijanska i Slovenska znači s Hrvatska Antitalent, Tramal Films i ovaj, puno vas je. Transmedia. E, I dobro da je puno, znaš. Dobro da je puno, jer onda sa nekako imaš ne second opinion, imaš third, fifth Aha. opinion. I dobro da je bilo tako i da smo išli tako. Jo, jedva čekamo sada da pogledamo film, a reci mi... Uh, Samo da se ne razočaraš poslije. Neću se znaš, sigurno puno, puno očekuješ i onda... <laughs> neću se ne sigurno pa, pa dobro, slatko. Znaš isto zanimljivo? Spominjao si kad smo razgovarali, e, zanimalo me kako si stvarao taj film. Znači ti imaš svoj redoviti posao. Mi te gledamo na malim ekranima gotovo svaki dan. Pored svega toga imaš obitelj, četvero djece. To mi je prvi posao. E, to je... Ajmo reći posao. <laughs> da, ono e, najvažnije. Znači to, pored toga radiš e, svaki gotovo dan. I da ne, ne spominjemo, mislim, to su sati i sati. Ti nisi od 9 do 5 u uredu. Ti posao isto tako nosiš doma. Znamo što je donositi. Da vijesti i raditi u informativnom programu i u sve to skupa radiš na jednoj takvoj priči. Pričao si mi da imaš knjigu snimanja preko 100 sati da je to bilo snimanje. Ili da, ovaj, ma gle, da, imamo skoro 100 sati materijala, 97. I još te Slovenija, se Slovenija, Italija, Hrvatska. Da, joj, sad biti, pola sata post podcasta je premalo da bi ti to sve ispričao, a nije bilo uvijek lako, znaš. Nije bilo uvijek lako. Žrtovao sam neke stvari, nekad sam malo žrtvo odlazak na snimanja, ali smo snimanje sredili tako i u početku smo planirali tako da budemo muha na zidu. Znači da je bolje da nas je što manje tamo. Uh -huh. Zato što je prirodno kada imaš, drugačije kad lik i cijela atmosfera je kad je samo snimatelj koji je tamo na kog su svi navikli, kojeg više niti ne doživljavaju, nego kad je neki Tomislav Jelinčić s nekog RTL-a i onda zaboravi više da se to snima film, nego se snima za RTL, vjerojatno nešto. E, i ovoga, tako da je bolje bilo da je sam snimatelj. Mi smo dogovarali uh, da se snimaju u običajne situacije, da se, dogovarali smo točno, predsjedno šta da se snima, pa smo imali dogovore da ja nazovem glavnog lika i onda kroz telefone da on prepričava stvari koje se događaju. To su sad neki mali naši trikovi, tako da nisam bio cijelo vrijeme na snimanjima. Uh, tu je jedna, ajde, za mene prednost, ajmo reći, ali sam zaista sate i sate pravo pregledavajući materijale, zapisivajući svaku scenu, svaku sekundu, svaki frame, gdje, šta, kada, kako, tko šta kaže, jer drugačije bi mi se bilo puno teže snaći. Da. Tako da i sad, kad sam završio film, sam prošao što jedan cijeli materijal, vidjeti da li ima još nešto što sam možda zaboravio, još na što sam ono, smetno sumo, što bi sad bolje pasalo nego u filmu. Tako da sam, za... znači, ono kad si zadovoljan, da si izvuko najbolje iz materijala kojeg imaš. Jer pazi, sat je, film je sat i deset, Aha. a znači 96 sati ili 95 sati je negdje ostalo u nekoj, nekim da, kazetama. Razumiješ koji on je to bio, koja je to bila zapravo dobra selekcija. Super je bilo što smo imali šta izabrati i da zapravo od toga složimo film. A reci mi, što kažu tvoji najbliži, jesu li oni imali priliku vidjeti ga prije prikazivanja na velikom platnu, jesu li tvoji najveći kritičari ili si ipak čekao da vide doslovno na premijeri? Kako je kako, a, znaš što, kako radio funkcionirate sam, vi među Radio sam, radio sam testove. Trebali su Aha. mi testove. E, oni su gledali film u to vrijeme, a je dok su oni gledali film ja sam gledao njih. Gledao sam reakcije a, onih svojih Klinci su super, klinci su najskreni, ma kaj je to dosadno, kaj je ovo sada, Za, zašto to, mislim, bez veza. ovo mi je super, ili tako. Znači, takve stvari malo, negdje si mislio, negdje sam mislio da će biti ful zanimljivo im bilo dosadno, negdje sam mislio, joj, pa to sad vamo tamo, možda dosadnikovo, znaš što bili ovaki, to ti daju ne, daj neke smjernice. Nisu vidjeli film, nisu ga vidjeli cijelog, onako sa s glazbom, jer ja, glazba daje još taj jedan učinak, cijeli smontiran sa svim, sa slikom, sa svime, nisu vidjeli prije premijere i čak su rekli, poslije na otvaranju su rekli, Tata, ali ovo, pa čak i Šogor, Šogorica i koji su bili, je, ali ovo izgleda još bolje mm. nego što je tamo, baš je dalo to nešto. Pazi, oni koji su ga vidjeli, su, su vidjeli da poslije sa postprodukcijom zapravo dobili tu neku ono, toplinu Sigurna. i šarm nekih. Pa Sigurno. A reci mi kako uspjevaš balansirati sve to skupa. Evo rekao si, prvi posao je obitelj. Tata si i četvero djece, muž i balansirati sve to skupa i posao na RTL-u i ovu ljubav kao što je film. Mislim, zasigurno to iziskuje veliku žrtvu i odricanje, ali kako? Jesi li prestrogo u određenim trenucima prema sebi? Kakav si ti kad... Ne, imam super ženu koja mi je to sve tolerira, to da, ja ali trudim se. Ja mogu... stvarno se mislim da se trudim se, ovog da zaista nekako obitelj, djeca bude na prvom mjestu na kraju krajeva, uh, nakon toga posa, nakon toga hobi, naravno moraš prehraniti djecu, moraš se brinuti za obitelj. Uh, ali kako ide. Zakotrljaš se u to i onda nema nazad. I onda Naravno, da bi ja, ne znam, u dva mjeseca, bi pet vikenda zapravo bio u Brodskom varošu snimo rode, ali imaš utakmicu, imaš tata, moraš gledati, ovdje, i ja sam tamo s njima. Jednostavno, m, balansiraš i onda se i malo narušiš svoju komociju, naravno kad imaš djecu, toga više nest, dok ne odrastu, ovoga, ali spoj se neka udnog Čak sam i njih vodio. Oni su čak vidjeli to. Rijetko ko ima priliku vidjeti rodu na snijegu. Dakle, roda je ptica selica, po snijegu je u Južnoj Africi, barem ove naše s ovih područja. A onda sam njih vodio nekad tamo. Tako, nekako, uspije se. Da. A kako se uspije um, izbalansirati ovaj dio? Dobro, možda je to jednostavno prirodno tako. Ja znam da nekako ljudi uvijek kažu da je jako teško ljudima koji su javne osobe. Ti si ljudima u dnevnom boraku svakog dana, gotovo svakog dana, preko 20 godina. I djeca iz škole, prijatelji tvoje djece, buga još malena iz vrtića eventualno, oni uh, nekako tebe ipak na drugčiji način doživljavaju. Gledaju. Kako uspjeti izbalansirati sve to skupa da taj tata je samo tata, da on nije netko sad... Pa ja se trudim ha? da to bude tako. Ja se trudim da je, da je Tomislav nekako... nije mi onaj s televizije, nego Tomislav ona onaj naš predstavnik stanara doma, a Tomislav na moru, a to je onaj naš poster, a to je onaj, onaj strešnjak iz a to je onaj tata od onog malog iz, iz, ovoga, iz rukometnog kluba. Znaš, nekako pokušavamo da to sve bude i dalje, da smo mi zapravo samo obični ljudi, što na kraju krajeva i jesmo, i svi drugi. Jezda da se pojavljamo na televiziji, pa to na prvu nekom gleda čudno. Bi meni čudno kad nekog ne pozna vidim ga na televiziji, znaš ono, o, to si ti. Oga, ali da, nekad, znaš, jednostavnije nekad jednost, ne moraš se baš uvijek predstavljati. Pa je to možda malo jednostavnije. Ali one priče, ona sad dobiš ti nešto jeftinije i dobiš da, da, ovo nije, čak često, Pune je s ima para, kao a ovaj, njega ćemo još malo, znaš. Viš da. kako bračanin progovara. <laughs> <za ten. laughs> Neka, nema, nema veze. A reci mi, kako uspjevaš, mene sad ovaj dio isto jako zanima, zadržati hladnu glavu, vi ste stvarno na prvoj crti obrane. Evo, iza nas je sada korona, lockdown, potres, sve to skupa što se događalo. Mi jesmo svi radili, ali nekako ja moram priznati da mi smo ovaj magazinski dio, showbiz, mi smo malo puno zaštićeni u tom nekom smislu. Vi ste stvarno na prvoj crti obrane u smislu, evo, potres se bio dogodio jutro u šest, jutro u 11 su već bile izvanredne vijesti. Kako u tim trenutima, to su nevjerojatni naleti adrenalina, i tebi je jednostavno to, ja mislim, u mozgu upisano, urezano, ti u tom trenutku radiš, Kako? nema. Kako? Skupiš djecu iz jedne sobe, skupiš djecu iz druge da. sobe, odvedeš ih kod bake, kod bake na posao. Ete Evo to. tako je to izgledalo, taj dan potresa 22. ožujka. Nije bilo ugodno uopće, ali nekako izvaredno stanje i to je ono što te vuče. Znaš, da su ti djeca, da su tvoji na sigurnom i onda idemo dalje, idemo, ajmo reći u rat, s virusom mm. u rat, s posljedicama potresa, mm. da je bilo neobično stanje i još uvijek je. je. Nije, ono, bili smo podijeljeni u dva tima, nisi znao šta, čak do, ono, do onog je bilo da ono paziš di ćeš gdje sa, di ćeš stat, hoćeš li ostaviti cipele ispred, vani, s kim ćeš se rukovat, s kim ćeš se zagrliti, sad se više niko ne grli, niko ništa, naučili Svi smo se, ovaj novo normalno ritar. je tu, evo tu je do. i distanca, dobro je. E, nekako privikavamo se novo normalno. Da, nije bilo, ma bilo je, kako da kažem, podijeljene emocije. naš onako, gušt jer se nešto događa, da, to je linije. to, idemo, radimo, imaš svog... sve to imaš to i onda na kraju danas si full zadovoljan, mm. ali onda opet kad znači se pitaš se ono, kakvo je vrijeme, di smo, šta je ovo sada? Mm. A kako uspijevaš biti, uh, isto to sam pročitala uh, u, u jednom od tvojih intervjua, antidepresiv ljudima? u najtežim trenucima izmamiti osmijeh, ostati pribran, ostati sabran. Jer smo glumci dobri, ha? I mi moramo to nekad znati. Ne možeš to uvijek sakriti, da, ali sa ovim višegodišnjim iskustvom pre televiziji, znaš kakvu energiju treba odašiljati, ali i atmosfera u redakciji dobra. Stano Brdar i Šćelinom Pajić, s kojima ono najbliži suradnici s kojima radimo, pokušavamo ipak da gledat pozitivno, gledati s nekim naš ono pogled, da ima nade i dalje, da nije sve tako crno, nije sve tako loše i prebrodit ćemo i tu nevolju. Ajde, je tako? A reci mi Tomo, što tebe veseli najviše u tvojim privatnim uh, trenucima kada ostaviš od dijelo, izađeš iz uh, Krapnijske 45 našeg RTL-a. Sad si malo prije rekao Tomo, privatno je tata koji nije na televiziji, tata koji uh, odlazi, dovozi, u postirama si taj tomo na kojeg su te navikli od malih nogu i to nekako imam osjećaj o tim malim mjestima je nevjerojatno ili mjestima gdje smo odrasli. Mi zauvijek ostanemo ono što smo bili tako nevezano je. za mali švabo sve ove ono sam, sam imao užasno sam... plavu kosu kad sam bio mali, bio sam mali švabo i ostao mali švabo. Tamo, mali Njemac, tako su me ovoga mislili. Tako da postira jedna jedan svoj svijet za sebe i tamo uopće nisam čovjek s televizije, naravno. I zato i tamo, to je i, i, tamo je ugodno, znaš. Ono. A što me veseli si mi pitala, da. recimo danas, danas mi je slobodan dan. Slobodan, vidiš kako je slobodan, ali dobro, ovo je meni, ovo mi je gušt, zbog tebe. Evo ga, da smo tu malo mogli popričati. A, danas, jako veselo, ujutro sam, popravio pipu koja je curila no, i to nisam našao ni u jednoj željezdani, ne, nego trebimo morati samo uferati. trenutiti, tako dobro nećemo reklamirati dućane, pa smo imali to sam sestri i ono popravio pipu. Onda smo, sam išao, pa nešto, nešto oko struje, bilo problema neko, pa je mali napravio neki šešir, htio ga je baciti, rekao, ajmo mi od toga napraviti luster, pa smo napravili luster. Od toga, toga da me te stvari vesele. Moj alat, <laughs> moj neko tomu, pa smo i pospremili smo cijelu dječju sobu, konačno dočekali tatu. I onda smo mi lijepo pospremili, sobi inače stavno stvarno s mamom pospremaju lijepo sve, uh, red, rad, disciplina mora biti, inače bi to kao i ovako je tako, često kao. Kako imate kaoš. četvero djece, to mi reci, izbalansirati, odgoj, sve to skupa. Pa znaš, aj sad, već kod odgoja se svaki dan pitaš, jel si dobro postupio tada, jel nisi, to je već samo cijeli podcast samo za odgoj. Da, a na najstariji je već u pubertetu, jel tako, tu negdje? Uh, jako dobro u pubertetu dobro, i jako dobro sam. danas za ručkom. <laughs> su zaista um, jednostavno ismijavali tatu i mamu. I to oh. dobro sa svojim ono, forama, svojim doskočicama, sa ne, nečim što sam ja bio rekao, nešto se malo bio pohvalio, pa su isprodavali kako se ja zapravo, ono, znaš, kako se ja šta sad hvali, šta on to. I naravno, a da ne govorim kad počnu od podcasta do tih informatičkih termina i, i ovoga, su sjajni skroz u tome. Mi se trudimo da eh, imamo termin za Aha. pitkanje za ekrane, za čitanje, danas smo pa lijepo i čitali, pa onda lijepo ko će šta zna se ko pere suđe, ko nosi, uh, ko postavlja stol i tako nekako. Naravno, svak u prirodi ne da si želi izmigoljeti iz nečega, ali evo tu sta taj mama koji onda to pokušavaju ovaj, nekako dovesti u red. Ne uspijeva nam baš uvijek, nije, nismo savršeni, ne. Ste ali niste ni strogi prema sebi, ili? Pa, Nismo, da, možda bi trebali prije prema sebi biti ili prema djeci biti malo stroži ne znam. Da. Ali, ona, da. čuj, četvora, svaki na svoj način, sa svima trebaš balansirati i ovaj drugi sad ulazi u pubertet, to je sad šesti razred. znaš, znašto, oni imaju svoja prava, oni da, znaju šta, kako, zašto mi roditelji, ovo. I tako, da sebe ovo slušam. <laughs> pa dobro. A reci mi sada, kada gledaš na svoju televizijsku priču, karijeru 20, toliko godina je iza tebe, uh, jesi li uopće svjestan koliko si autentičan u tome što radiš, uh, koliko te zapravo ljudi cijene i poštuju, gledaju te svakoga gotovo dana u svojim <laughs> dnevnim boravcima i volete gledati i tražete gledati. Čuj, to je nekad veliki teret, znaš ovaj, bit u nečem domu, da ti ljudi vjeruju, ne možeš nekome nešto prebacivati bilo kome u jednom prostoru, ti to isto sam radit, ili to licemjerno, i tu onak moraš zatvoriti, onda zatvoriš butigu, da sad ja nekom spočitavam nešto, a onda sutra drugog prozivam zbog toga. Tako da je to teret, moralni, etički, bilo kakav, ali opet drago da te drži, znaš da ti je smjernica, kojim putem i kako trebaš ići. Sad, Jas sve to baš kao što si ti to rekla, to je možda iz tvoje perspektive, da li to tako i drugi gledatelji, ne znam, ali kažem, ovoga, sviđa mi se jedna rečenica koju sam čuo od jednog o, vrlo mudrog čovjeka koji je rekao, kao onaj ko se želi svidjeti svakome, ko se želi, ne želi zamjeriti, ne kako ono, onaj ko se ne želi zamjerit nikome, zamjerit će se svakome. Da, A isto tako ja mislim i sa onima koji se želi svidjet svakome. Ne možeš jednostavno misliti da treba biti svoj. Naravno, u prirodi ti je da ne izazivaš konflikte ili tako, ali treba biti svoj. Takav sam, yeah. kakav sam, kao ono, o, nasmio se pred kamerom. Pa dobro, nasmijao sam se pred kamerom. I šta sad, bila je takva situacija, nasmio sam se, puko sam, jesam, puko sam od smijeha i dobro je. I šta sad? A kako si uspio ostati ovako liše nega i i normalno. Čemu to duguješ, mi reci? A možda samo glumi, možda, možda mi nisi dobro je, ne poznala, gluviš, zna. ne glumiš, Recimo, te te evo to, kad smo već kod tog pucanja <laughs> od smijeha, puknuo sam dva puta u ovih 16 godina na RTL-u. Bilo je bila fora. Jednom znači, sam puknuo dvije i pete, ono kad je bilo izbori u raku i tako Aha. nešto. Pala je neka kemijska kolegica do meni, Tanja Tomić, čovjek se počela smije, tresi mi se stol, koji što vidim, ovaj tu se drži trbuh, a ja jedno pred kraj i naravno puka sam ja od smijeha. I onda nakon toga 2010. je opet bila neka tero, terapija lopatom gdje da. u Srbiji neki popovi liječe narkomen tako da ih lupaju lopatom. Uh, po stražnici i naravno tu sam pukao i onda nastavno im na Jelinčić opet pukao, nakon pet godina, ali dobro, evo sad čekam, sad bi opet negdje mogu, znaš, već je, znači prošla je ta petoljetka, nevješ, nevje, da, da, prošla je petoljetka, još nisam pukao, pukao od smijeha i tako, ali ne znam, mislim, bolje, šta znam, znaš, dođe ti smijeh, to, to je taj panični smijeh, ko kad te primi negdje gdje ne treba na sprovodu ili negdje, tako da je nekad kad si uh, možda preopušteni ili možda prenapet, da. i ovoga jednostavno ne možeš držati taj smijeha, znaš da ne bi prilično i onda pa pukneš. To su te ozbiljne forme, znaš, posebno kad sat vremena si u užasno ozbiljne formi, koncentriranoj, i onda je nešto malo vanka regule, što mi volimo inače, trenutno sam u paru sa mnom Brdarić boljat, mi volimo to, volimo si ovaj dati malo oduška i malo kreative, i malo nekad ne ostavimo skroz ispisano sve, nego pustimo, idemo improvizacija i onda ovoga, to završi zgodno. Je, jako dugo ste i ti, Ana, na RTL-u. Od početka. Od početka. Kad sad onako Čak pogledam... i prije početka. Da. Znači, RTL je počeo kojeg? 29. travnja. Ja sam znao, ja sam došao na dan žena, znači još u početkom ožujka, znači mjesec dana prije, čak dvije, dva mjeseca prije početka. Bilo je to, i to je zanimljivo bilo, ja sam znači prije toga bio šest godina na HTV-u, sam radio, uh, dobio sam stalan posao, bio 18 dana stalno zaposlen i da otkaz. I otišao na televiziju koja je tada imala sobu na Zrinjevca samo. Ja. Bila je ta mlada ekipa. Tata, tata pokonu, tata rekao, pa jesi normalan. Znaš kod starih ljudi, dobiš posao na HTV od penzija. Da. Kao, pa jesi to ti normalan, pa šta je tebi? Ali to je izazov. Sad ili nikada je bilo onda, znaš? Mm, I Mlada ekipa, nikad. nisam, nisam nikad požalio. Bilo je ono svakakvih dana na RTL-u, predivnih nekad i malo manje predivnih, ali evo prošla je. Naravno, to su ups and downs. A to je život. Koji svugdje je. Evo, sad sam negdje ups. Nadam se da neće biti duboko downs kad, kad dođu vremena takva. <laughs> Ma neće. Evo, uh, film je sada iza tebe jedna priča je uh, zatvorena. Ovo nije prvi film koji je nagrađen. Imaš ti njih i još koji su dobili nagradice. Uh, reci mi, što sada dalje? Malo mira, malo nekakve možda tišine u smislu. Uh, Tišine. Pođi <laughs> kod nas ne. doma, malo vidiš tišinu. Dobro, do, ja do, ne, ne znam kad tišinu ti se bi daješ da možeš i imat priliku promišljati, razmišljati valjda kad svi zaspu ili kako to... Sad dokumentaristički ne... sam na Instagramu, lijepo Aha. i onda tu prazni Ali imam neke ideje, smišljamo već da. nešto novo dokumentarno. Ali znaš kako, gledam uvijek ne svaštarit, ne radit pet stvari pa si na pet stvari. Nije uvijek niti honorarno najvažnije, znaš neko zadovoljanski napraviš nešto dobro. Ne, ne, mogu raditi, ok, uz obitelj posao i sada da radim ovaj film, pa to me pozvali da radi i ovdje, ok, ajde radi. Ne mogu to. Ne mogu zato što kad se dajem u nešto, onda se dajem. Onda si ono, fokusira na to i dajem se na to. E, to je možda razlog što nekako ovo je trajalo 5-6 godina, dobro mm -hmm. ovaj film, ali sam sretan što znaju i kolega kolike sam samo odbio, sam rekao sorry, radim na ovom filmu, ne mogu. Ne, ne, ne mogu biti, znaš, s na sto strana. Da. Da. E, to je možda, ne znam da li mi je to mana ili prednost, možda za neke misle da je mana, ne znam, uh, jednostavni način mog funkcioniranja. Znaš, kad se daš u nešto, daš se cijeli, pa gdje završiš, gdje pukne. Evo. Pa je, a recimo gdje se vidiš u uh, jednoj, često znamo, a, dobro ne znam sad ali ti, ali vjerujem da da, nakon nekad kad razmišljamo o nekim dalekim godinama, da li se vidiš možda u postirama s familijom? Masline. Upravujem to. jel to, to Tako je. Masline. Sad sam lijepo naslijedio maslinik. I ovaj maslinovo ulje. Kućica. Hlad. Biblioteka velika. Nadam se u tom masliniku. Svi su dobro došli. Tko želi doći. Ono, pogled u more. Knjigica. Hlad. I ovaj, Da. Mm. I žena kad kaže pali vatru. Pali. pali. Gradele. I da. peci. Krećemo. Da. Evo tako, A, to je ono idealan scenarij, ali nekako si mislim, znaš, djede i bake su puno nama pomogli u odgajanju djece, odnosno u biti ono treća ruka, šesta ruka, mm. pa onda mislim da možda će i moje djeci trebati pomoć. Tako da, opet je ono pitanje koliko sad uzet svojeg ovog vremena, svojeg neke komocije. Pomogli su nama našim, mislim da i mi moramo dati sebe. Pa ćemo vidjeti sad tu balansirati koliko ići u svoje gušte, a koliko, ali čekaj, penzija još daleko, još mjena, da. moram barem dva, tri filma snimiti. Sigurno, slažem se, a mi jedno čekamo ovaj pogledati i ja ti volim ovako reći nagradno pitanje za kraj, ali nije ništa strašno. Pa koje su nekako tvoja onako osnovna e, načela po kojima ti e, živiš, jesi i zahvaljujući kojima si ono što jesi danas i imaš ono što imaš oko sebe. Čemu možda najviše duguješ i što, što, te čini onim što jesi sada i jesi. Znaš kako, pokušavam živjeti u ovom trenutku. Mm. Zaista pokušavam ne činiti drugima ono što ne bi da meni čine. Ja znam biti osjetljiv pa sam možda nekad hiper takav mm -hmm. pa nekako malo skrivam, ali ja mislim da to nisu neke velike životne filozofije, mm. da to treba biti vrlo jednostavno i to je nekad najteže biti jednostavno, znaš, znam je zakomplicirati sve, ali ne znam, nekako mislim da ako znaš da tebe nešto vrijeđa, nemoj to raditi drugim. Ja to pokušavam da radi drugim. Ako znam da meni je bilo drago da mi to nešto netko napravi, ne radim ja to. kod odga djeca je malo, nadam se da neće gledati, to je podcast. Znaš, radio sam neke stvari koje ne bi volio sad da oni rade i onda im reći ne, ne smije to tako biti. Ali djeca su. To mora proći odgoj, mora proći to djetinstvo će svega, vjerujem, nadam se što manje. Nadam se da neće raditi stvari neke koje je tata radio kad je bio mali. Ali sve to treba proći. Evo, prošlo je nekako bezbolno. Ne znam, na kraju krajeva treba biti čovjek. Trudit se biti dobar čovjek. A sad, jel uspiješ svaki put? Jel li prođeš lišno da baš nikog ne povrijediš? Nije uvijek. Ali daješ sve od sebe. Pitanje je da li to želiš napraviti, povrijediti nekoga ili ne. Da li se oko toga treba previše nervirati ili ne. Svaki dan se pitaš ta pitanja, ali ne znam, mislim da i u poslu, i u vezi, u braku, u odgoju trebaš dati sve od sebe, kao što daš u filmu, u voditeljstvu, u glazbenim nagradama, u svemu jednostavno treba dati. Ne treba biti polovića, ne treba biti površan, nego ako nešto radiš, radi. Onda ako ne, bolje odmare, pa to radi kak treba, nego se imati grižnu savjest, i sad odmara, mogu sam nešto. Kad odmaraš, odmaraš, kad radiš, radiš i tako i sutra i novi dan. I je. Tomu hvala ti. I hvala ti što si došao, što si na slobodan dan izdvojio uh, vrijeme za podcast, uh, za i slušatelje koji uh, nas prate. Ako vam se sviđa svakako kliknite subscribe. Ako vam se ne sviđa, onda tu i tamo samo naletite, pogledajte. Ali ja vjerujem da ćete naći nešto što vas uh, zanima. Puno ti hvala još jednom uh, što si nam se ovako na ovaj način otvorio. Što smo imali priliku doživjeti ispred malih ekrana, a da nisi... Tu to postoji da nije dobro. Da, veće ne prepoznaju da kao dogašli. ono, jedno će reći da odjela ne čini čovjeka. Čini odjela čovjeka. <laughs> Bez odjela me teško ko prepoznaje. Hvala tebi. Prvi put sam u životu bio na podcastu. Sad znam šta to znači. Hvala ti. Ući ćeš u moju biografiju. Prvi put sam podcastu kod Ane Radišić. <laughs> dobro, hvala ti puno. To je to uh, od nas za danas. Vidimo se za tjedan dana. Vidimo se u 18.30. <laughs>